Hvala. U današnjem dolasku na ovaj performans foruma mladih SDP-a Hrvatske, koja se zove Bolje igra nego stvarnost. Mi smo danas odlučili ovdje doći ispred središnjicu HDZ-a da im poklonimo Monopoli. Upravo iz toga što je Monopoli vjerojatno jedino mjesto gdje njihov župan Ivo Žinić nema nekretninu, pa evo da mu damo priliku da je tu potpuni kolekciju. Isto tako omogućit ćemo članovima predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice da se na svojim sjednicima igraju sa Monopolijem, ali svakako mislim da i oni sami su svjesni da bolje da izbjegavaju igru sa Žinićem, s obzirom da u toj igri sa njim vrlo teško mogu pobijediti. No, s obzirom kako su se članovi HDZ-a poprilično zaigrali sa nekretninama u zadnje vrijeme, smatramo da je puno bolje da sve ostane na jednoj igri gdje bi zapravo se radilo o nestvarnim nekretninama, zapravo nego nekretninama u Monopoliju, s obzirom da, evo, kao što vidite, afere po pitanju nekretnina se u HDZ-u redaju od Tuđmana nadalje.